Danas se nalazimo ovdje u Biloševici, na prostoru mjesne zajednice Rasno u općini Široki Brijeg. Biloševica specifična po tome što se ovdje nalazi najstarije groblje na prostoru Hercegovine i u sklopu svega toga već godinama ovdje se održava zanimljiva sportsko-zabavna manifestacija, a čini mi se 14. godinu kako se druge nedjelje u mjesecu srpnju ovdje na ovome groblju obilježava i održavanje svete mise. Pa o svemu tome više će nam danas reći naš sugovornik, gospodin Mariotus Čolak, predsjednik organizacijskog odbora ove sportsko-kulturne manifestacije i ujedno predsjednik ovdašnjeg Hrvatskog kulturno-umjetničkog društva Biloševica. Evo, najprije na početku želim vam iskreno dobrodošlicu ovdje na staro groblje Biloševicu u prekrasnu prirodu i zahvaljujem se što ste evo imali svoje vrijeme da izdvojite, da kažemo par riječi sve što se događa ovdje već dugi niz godina na Biloševici. A evo, već kako ste kazali u vašoj najavi, druge nedjelje u mjesecu srpnju, već 14 godina ovdje se upriliči sveta misa i blagoslov polja, a poslije toga slijedi puško veselje. Oni koji obitavaju ovdje na Biloševici već 9 godina znaju kakav je slijed tog događaja. Evo tu se pored samih Rašljana i susjedi iz Dužica i drugih ovdje okolnih mjesta s prostora Širokobriješke općine okupljaju, ali pretežno znači ovo lokalno baš stanovništvo. Pa evo ovo je događaj Župljana, župe Rasno, naših prijatelja koji dolaze iz drugih susjednih župa, iz drugih krajeva i mjesta. Ovdje bude doista jedan prekrasan i ugodan dan, mada je prošle godine te sve pokvarilo vremenske prilike, ali nismo posustali i nećemo, jer cijenimo ono što je naše i to trebamo održavati za vid ljudi i mladosti koje dolaze iza nas, da na novu ostane neka trajna uspomena kako se ljudi ovdje nađu i druže. Da to bude jedan primjer svima nama, da svi koji želimo tu biti, možemo i hoćemo, dobro su došli u Nedjelju. Pa evo 9 godina zanimljivog, zabavnog i sportskog dijela programa, mogu kazati potezanje konopa, potezanje klipa, bacanje kamena s ramena, šijavica, skoku dalj, trčanje u vrećama, dobar zabavni kulturni dio programa uz etno pjevače, zabavljače, tamburaše, a evo svih ovih nekoliko posljednjih godina izuzetno dobru suradnju imamo s konjiškim klubom u Gorancima koji su rađo vidjeni gosti ovdje na Biloševici. I svi oni koji budu htjeli zajakati konje konjiškog kluba Goranci imat će priliku, ako nam da opet ću kada to sve dozvole vremenske prilike. Jedna specifičnost, koliko sam bar ja upućen, da žene otvaraju sportski dio natjecanja. Pa evo, dosadašnjih godina su žene bile na potezanju konopa, mislim da će tako biti i ove godine, da ćemo tu tradiciju nastaviti. Uglavnom, znači, u nedjelju 12. srpnja, sveta misa u 11 sati. Sveta misa u 11 sati, ulazak konjenika 5 minuta prije svete mise i poslije svete mise, kako obitavaju župljene, župe Rasno, tu će se u hladovini zauzeti svak svoje pozicije i negdje oko 13 sati počinjemo sa sportskim i kulturnim dijelom programa koji će trajati, vjerujem, duboko u noć, jer poslije sveke tog slijedi karaoke show Biloševica Trave zvijezde. I ovih ste i godina znali naći, nadamo se da će tako biti i ove godine. Pa evo, mislim da Biloševica ima svoje čari i mislim oni koji tradicionalno dolaze u Biloševicu da će u neđu biti opet s nama tu i svima koji dolaze želim iskreno i prijateljsku dobrodošlicu na Biloševicu. Ugodan dan, a sigurni smo da će biti ispunjeni i da će svi iz Biloševice krenuti svojim obiteljima ispunjena srca. Evo, ja mogu slobodno reći da je ovo na neki način samo nastavak nadogradnja tih kulturnih bivanja ovdje kod vas, jer nedavno je bila tu kulturna manifestacija Hercegovina u srcu u organizaciji vašeg kulturno-umjetničkog društva. Možete ovom prilikom reći par riječi o svemu tome, povezati na neki način ova dva događaja. Pa evo, dva događaja, kulturna događaja su u priliku približna, ali sam tijek programa kulturnog događaja manifestacije Hercegovina u srcu na Dužicama i ovaj kulturni događaj imaju svoju razliku na kulturnom polju, jer odna se radi o jednoj puškoj veselici, o starim hercegovačkim sportovima, o druženju, a na manifestaciji Hercegovina u srcu je kulturna i zabavna manifestacija gdje ugostimo kulturnička društva, ona kod kojih mi gostujemo i moramo uzvratiti gostoprimstva. To je
siguran sam danas jedna od najboljih kulturnih zabava u općini Široki Brijeg. Uspijemo ugostiti evo dosadašnjih godina i ove godine oko 500 folkloraša, što je izuzetan i veliki težak teret nama koji to radimo, ali mi to radimo zato što volimo, to je naše mjesto, njega predstavljamo i s time se ponosimo. Evo na samom kraju ovog našeg razgovora neka poruka svima onima koji će doći, koji možda namjeravaju ili se dvoje da li doći ili ne. Pa evo, poziv je prijateljski, iskreni iz srca, svi oni koji žele doći ovdje na Biloševicu, iskreno su dobrodošli. Svima želim ugodan još jedan put ispunjen dan na Biloševici 12. srpnja u nedjelju. Mislim da će sve biti uredno i kako Bog zapovijeda. Gospodine Šola, hvala vam još jednom. Hvala vama.